uzmeš Peroneus tertius, jedan nepoznat pojam, uzmeš treći lisni mišić, drugi pojam, i spojiš ih. Kako ih spojiš? Pa AVA, apsurdna vizualna asocijacija. E sad, malo tu ima više koraka jer jest kompleksni primjer. Prva stvar, ti sigurno ne možeš vizualizirati Peroneus tertius. Prvo nemaš pojma šta je, drugo to je neki latinski pečat. Onda moraš iskoristiti trik. Postoji li nešto što zvuči kao Peroneus? Ajmo sad uzeti samo Peroneus, ne i tertius. Peroneus, da, postoji neka hrvatska riječ koja me na to asocira. Peroneus, aha, pero. Ili imam nekog prijatelja Peru, ili kao pero, gušće pero, ptiće pero, ptica. Pero je nešto što ja mogu vizualizirati bez problema. Svi znamo kako pero izgleda. Super. I onda imam Peroneus tertius, ovo Peroneus, ne trebaš ići u tolike detalje da sad svaku crticu vizualiziraš. Ovo pero će te već dovoljno podsjetiti. Dakle, ako 2-3 put pročitaš Peroneus i odgovaraš, ja ti šapnem pero, pa to pero će te sjetiti na Peroneus. To je taj princip. Tertius, pa ako malo razmisliš u ovom konkretnom slučaju, nekako i ko ne zna latinski, vjerojatno će skužiti da to znači treći. Tako da ovo treći tertius i treći lisni mišić nekako ćemo zapamtiti. I onda samo treba na neki način ovaj Peroneus treba povezati sa listom, sa lisnim mišićem. Pa čekaj, super, ja znam kako moj list izgleda, mogu zamisliti moj list. I isto tako znam kako izgleda list u smislu organa biljke, list na stablu. Odlično, mogu zamisliti jedno od tog dvoje i samo povezati na neku apsurdnu vizualnu asocijaciju. Kako ću to napraviti? Pa, imam list, imam pero, zamisli da ptica leti, ali ima lišće umjesto perja. Prilično apsurdno, jel tako? Ili obrnuto, zamisli da stablo ispred tvoje kuće umjesto lišća odjednom krene rasti perje. Pa da je to nešto što se stvarno desi, da se probudiš i tvoja najdraža biljka ili stablo ispred kuće ima perat umjesto lišća, to je vjerovatno nešto što bismo pamtili cijeli život. Prije toga vjerovatno bismo mislili da smo totalno prolupali. Želiš misliti nešto toliko ludo, toliko blesavo, da se nećeš moći ne sjetiti točnog odgovora.